Evo, sazvali smo danas ovu preskonferenciju kako bismo ukazali na neke stvari koje već mjesecima govorimo. S jedne strane pozivamo Stjepana Kožića, aktualnog župana i kandidata za župana, da izađe pred javnost, da se sučeli sa svojim kandidatima, ne da se svađamo pred sama, nego da odgovori na određena pitanja na koje javnost još uvijek nije dobila odgovor. Jedno od pitanja koje evo ovih dana smo ustanovili, na koje nismo mogli vjerovati da se to može dogoditi, je da je zapravo izborna promidžba, prvi dio izborne promidžbe za Stjepana Kožića financirana iz proračuna Zagrebačke županije. Dakle, radi se o korištenju javnih sredstava za izbornu promidžbu. To znači da prvi dio kampanje, vanjsko oglašavanje, jumbo plakati, ali ona skupa, produkcijski skupa brošura koja je podijeljena na 100.000 adresa u Zagrebačkoj županiji je financirana javnim novcem. E sad to, ja duboko vjerujem, neće utjecati na izborne rezultate, ali govori zapravo o jednom sustavu vladanja koji se ukorijenio 20 godina u Zagrebačkoj županiji, on je u sjeni hrvatske javnosti. Naprosto, ta županija izgleda neinteresantna, ali zapravo čine ju 9 gradova, 9 prilično uspješnih gradova, 25 općina i ogromni novac koji se u toj Zagrebačkoj županiji vrti. To je ono na što želim upozoriti.